Sela Gorija, Dodik pjeva. Njegove fešti prethodila je sjednica članova predsjedništva Bosne i Hercegovine, na kojoj nisu doneseni nikakvi zaključci jer je Dodik nastavio praksu blokade. Glavna vijest danas je trebala biti upravo to da je rad državnih institucija ponovno u blokadi i da još uvijek stojimo na mrtvoj tački razvoja BH društva. Ovaj realni problem BH građana zasjenilo je Dodikovo viđenje realnosti, a evo šta su o svemu tome rekli članovi predsjedništva. Ne, nismo donijeli odluku ni o jednom pitanju. Dakle, to je ono što je do sada najavljivano od strane gospodina Dodika, on je nastavio sa tom praksom, što po meni predstavlja blokadu rada institucija Bosne i Hercegovine. Ja sam nastavio sa svojim odnosom prema svim tačkama dnevnog reda. Imat ćemo skoro 10 tačaka sada na posebnoj sjednici Narodne skupštine gdje smo drugi put glasali protiv tih odluka. Tako da će Narodna skupština na svojoj posebnoj sjednici odlučivati o tačkama dnevnog reda. I tamo se nalazi odluka o tome da se otvori konzulat u Banja Luci Ruske federacije. Na jedan cijeli set tačaka je povukao vitalni nacionalni interes. To su ove tačke koje su po drugi put došle na sjednicu predsjedništva. Dakle, u svakom slučaju mi mislimo da iza nas stoji Ustav i da Ustav treba čitati slovo kako tamo piše, a ne razne duhove koji su ovdje prospali, razni visoki predstavnici koji su nas doveli do ove situacije koje smo doveli. Ukoliko gospodin Dodik nastavi sa ovakvom praksom, pogotovo sa najavama koje su vezane za vraćanje nadležnosti koje su prenesene na nivou države, onda će morati sasvim sigurno doći neka ozbiljnija ili, rekao bih, snažnija reakcija i od strane međunarodne zajednice. Najviše rasprave je naravno izazvao ugovor, rasprava o ugovoru sa Islamskom vjerskom zajednicom. Naš je cilj da to obezbijedimo ipak, ako je to ikako moguće, jedinstven stav sve trojice članova predsjedništva, jer je riječ o delikatnim stvarima. Dakle, po tumačenju gospodina Džaferovića i mene, riječ je o ugovoru, kako to pravnici kažu, sui generis ugovoru, ugovoru svoje vrste, koji nije identičan ugovoru sa Vatikanom i sa Srpskom pravoslavnom crkvom, jer sjedište katoličke crkve, oprostite što ponavljam notorne stvari, ali moram da bi objasnio stvari, sjedište katoličke crkve u Vatikanu i to po svojim bitnim obilježjima ima karakter međunarodnog ugovora. Sjedište Srpske pravoslavne crkve ima karakter međunarodnog ugovora zbog toga što je sjedište SPC-a u Beogradu. Sjedište Islamske vjerske zajednice u Sarajevu, dakle taj element inostranosti otpada, jer Islamska vjerska zajednica ima svoje sjedište u Sarajevu. Sad, da bi postigli ravnopravan odnos prema vjerskim zajednicama u Bosni i Hercegovini, naše je mišljenje da predsjedništvo treba da prihvati i ovaj ugovor. Što ide zatim da kaže da su Srbi i Hrvati ovdje katolici i pravoslavci, ovdje stranci, a da jedini domicilan faktor ovdje je naravno islam. Kao da je Bosna i Hercegovina jedina zemlja u kojoj se islam upražnjava kao vjera. Međunarodna zajednica u ovakvim situacijama ima mandat da pomogne Bosni i Hercegovini, osim očuvanja sigurnosti, stabilnosti u Bosni i Hercegovini, dužna je da pomogne očuvanja suvereniteta, integriteta Bosne i Hercegovine, dužna je da pomogne i da institucije Bosne i Hercegovine u slučaju blokade ili bojkota mogu normalno da funkcioniraju. Ja nisam Ali Izetbegović koji žrtvovao mir za Bosnu i Hercegovinu. Ja ne želim da mir žrtvujem za Republiku Srpsku, ali ću sve učiniti da političkim sredstvima obezbedim prava Republike Srpskoj. I ako treba nešto da žrtvujem, žrtvovat ću sebe na tom putu, političkom putu prava za Republiku Srpsku, jer ne želimo da iz ovog vremena izađemo sa nedefinisanim stanjem.